Sukob interesa je situacija u kojoj su privatni interesi dužnosnika u suprotnosti s javnim interesom. Do tog sukoba može doći na razne načine, kao što postoje i razni mehanizmi za njegovo sprječavanje. Jedan od njih su imovinske kartice. Iako su i dužnosnici dužni objaviti, to se na lokalnim izborima 2009. godine nije baš poštovalo. Njih čak 300-tinjak to nije učinilo. No unatoč tomu što su manje sredine daleko od očiju javnosti, to ne znači da se sukob interesa može prikriti. Ja osobno mislim da baš u tim malim sredinama je moguće izbjeći sukob interesa zato što su iz tog razloga što su to baš te male sredine i svi ljudi sve znaju i onda nije baš moguće ući u situaciju sukoba interesa da cijela javnost u toj maloj sredini nije svjesna toga i da ne zna za to. Svi dužnosnici trebaju voditi računa o općem dobru, istaknuo je zamjenik Osječko-baranjskog župana Željko Kraljičak. Naša županija po tom pitanju je jedan dobar i pozitivan primjer. Zadnjih 7 godina imamo neuvjetno mišljenje od strane državne revizije, što pokazuje u stvari na koji način mi vodimo računa o našim financijama. Druga vrlo važna stvar, mi smo jedina županija koja ima isto standard upravljanja kvalitetom, gdje su svi procesi transparentni, svi procesi su javni, oni su vidljivi javnosti i jako vodimo računa o svakoj kuni. Iako su na savjetovanje o sprječavanju sukoba interesa u obnašanju javnih dužnosti, te ulozi i značaju sustava imovinskih kartica kao sredstva u borbi protiv korupcije, bili pozvani predstavnici svih jedinica lokalne samouprave, interes većine je izostao. Možda je ovo tema o kojoj se samo puno govori.